Treba reći da prije svega se svi moramo držati određenih zakonskih rješenja koja su na snazi. Sam svjestan prometne problematike u tom dijelu. Ja ne mogu raditi kontra zakona, niti mi to pada na pamet. Da, učnici, nama isto tako mora biti prometna sigurnost na prvom mjestu, da ne ugrozimo, ne daj Bože, nečije živote.
Thank you.